Hrvatska vojska sada će imati s čime pumpati mišiće 13 popularnih Humveeja, koristit će hrvatski vojnici koji se pripremaju za mirovne misije. Ovo vozilo se ne može uspoređivati sa nijednim drugim, baš zbog tog specifičnog ovijesta, svoje balističke zaštite i svih ostalih prednosti koje nudi na samom terenu. Humvee ima posadu od 5 vojnika, naoružan je strojnicom i oklopljen sa svih strana. Težak je 2 tone i 700 kg, a motor od 190 konja pogura ga na maksimalnu brzinu od 113 km/h. Hrvatski vojnici već koriste 50 ovakvih vozila u Afganistanu i što je najbitnije, pruža im dodatnu sigurnost. Vozilo inače koristimo za ophodnje, znači po nepristupačnim terenima, teškim uvjetima i zaštićeni smo od onog blasta, znači eksplozivnog udara. Pogledajte, sa svih strana 360 stupnjeva je vozilo zaštićeno. Na trotjednu obuku više se neće u Njemačku ili Afganistan, već u Slavonski Brod. Postižemo s jedne strane bolju uvježbanost, s druge strane itekakvu uštedu za hrvatski proračun. Oklopnjaci sa svom opremom i rezervnim dijelovima su donacije američke vlade. Sve zajedno vrijedi 27 milijuna kuna. Ministar je za zahvalu provozao američkog veleposlanika. Sjedinjene države najavljuju nastavak ulaganja u opremanje hrvatske vojske. Bit NATO saveza je da članice štite zajedničku sigurnost. Hrvatska u tome već igra značajnu ulogu sudjelujući u mirovnim misijama širom svijeta. Iskustvo koje će sada vojnici steći vježbajući na ovim Humveeima bit će im od neprocjenjivog značaja na opasnim afganistanskim visoravnima.